Dakle, ko se zarazio do 23, zarazio se, sutradan ima novu priliku. Idemo sada do Hrvatske, gdje je kolega Marko Špoljar, kolega iz Jutarnjeg lista, kojeg ovako izvučemo iz njegove svakodnevnice da nam priča kako to u Europskoj uniji izgleda, dobiti vakcinu, ne dobiti vakcinu, čekati u redu i u sve to obilježavati 8. mart. Dobar dan i poštovanje i drago mi da ste opet s nama u BHT1 uživo. Dobar dan, pozdrav vašim gledateljima, posebno gledateljicama i čestitam im 8. mart. Kako inače danas izgleda situacija? Jesu li u Hrvatskoj brojevi cijepljenih veći u odnosu na oni koji čekaju u redu za cijepljenje? A proces cijepljenja u Hrvatskoj kao i u većini zemalja Europske unije ide puno slabije nego što je to bilo predviđeno, nego što je to bilo očekivano. Pa i obećano od farmaceutskih kompanija s kojima je Europska komisija potpisala ugovore o kupnji cjepiva. Do sad je cijepljeno samo 188.000 građana, s time da je dvije doze dobilo samo njih 62.000, a ostali su tek jednom dozom cijepljeni i čekaju da budu cijepljeni drugom dozom. Stoga situacija i dalje naravno epidemiološka nije povoljna, čak se bilježi blagi, ali stalni trend rasta na tjednoj bazi. Ovo je, ja mislim, treći tjedan u Hrvatskoj da bilježimo nakon onog zimskog vala ponovo povećanje broja novozaraženih. A šta bi moglo biti razlog tome? Mi ovdje znamo da su recimo skijališta za koje se tvrdilo da su potpuno benigna stvar, gdje se samo ljudi skijaju i ostavljaju pare ovim skijalištima i hotelima, ispostavilo se da su ono, kako to zovu, klasteri, jel, novi posljednje vrste. A nije se dogodilo ništa posebno. Ljudi su navikli se držati mjera, više ih ne trebaš ni siliti. I na otvorenom gdje ima puno ljudi, ne znam, danas ujutro sam bio na placu, dakle na tržnici. Ima puno ljudi jer je danas prekrasan dan bio, malo svježa, ali je prekrasan proljetni dan i ljudima uzrok nije u tome da se sad masovno krše te mjere. Međutim, ekonomija se skoro pa u potpunosti otvorila. Restrikcije praktički više ne postoje osim zabrane velikih okupljanja, zabrane koncerata, igranja sportskih utakmica pred gledateljima, pogotovo u dvoranama. Rade kafići od prije tjedan, u stvari sad već drugi tjedan. Doduše ne smiju imati goste unutra nego samo na terasama, kao i restorani. Otvorene su i teretane, otvoreno je sport za klince, treninzi, otvorene su još ranije kockarnice, kasino, automat klubovi. Dakle, nije ovo tako neočekivano i da se razumijemo, nije ovo neka velika eksplozija rasta novozaraženih u ovom tjednu. Samo je primjetan taj rast, da. Još jedan razlog zašto smo mi daleko najinteresantnije područje, mislim na Bosnu i Hercegovinu u odnosu na naše okruženje, je to da, znate, već ima mnogi Bosanci i Hercegovci imaju dvojna državljanstva. Neki, dosta njih ima državljanstvo Republike Srbije, ne manji broj ima državljanstvo Republike Hrvatske i nije se jednom desilo da su Bosanci i Hercegovci išli u te svoje rezervne domovine i tamo se cijepili. Međutim, problem bi mogao biti bakar moralne prirode kada to čine političari iz Bosne i Hercegovine. Isti oni koji su nas evo ostavili kao crnu rupu bez jedne do sada vakcine bar u federaciji. Ali evo kažu, stiglo je nešto te sadake iz Srbije, stiglo je nešto sadake od Slovenije. Od vas se još uvijek čeka, ne znam šta čekate, da nam nešto pošaljete onako kao poklon. Mogla bi i Crnogorci, oni onako to sporije sve rade, i Makedonija je tu u redu za čekanje. Kako komentarišete tu činjenicu da izgleda, ne još provjerene informacije, ali izgleda da bosansko-hercegovački političari su u redu da prije svojih ljudi dobiju vakcine u drugim državama?
A što da na to kažem, mislim, retoričko je pitanje. Jasno da je to moralno nedvojbeno, nego da su u faulu, to nemamo, nema tu nikakve dileme. Kada je tek prvim tjednima procesa cijepljenja u Hrvatskoj, novinari su i ovdje zabilježili veliki broj naših političara, ljudi bliski, koji su bliski vlasti ili su pripadaju gospodarskoj eliti, akademskoj zajednici, koji su primili cijepivo i su tako preko reda. Oni su doživjeli ovdje ogromnu moralnu osudu, maltene su proglašeni javno moralnim nakazama. Tako da, kako je, da kažem, ja ne razumijem političare u vašoj zemlji, dakle u zemlji koja još nije počela proces cijepljenja, da iskoristiš tu priliku bez obzira ko ti omogući. Nije stvar ko ti omogućio, nego to što si ti to prihvatio. Mislim da tu uopće nemamo dileme da su oni tu teško moralno faulu. Prije vas javila se kolegica iz Beograda, sunčan dan, prepune kafane, vjerovatno ljudi, malo je bilo razloga da se ne izađe na ulicu, jedan od dodatnih razloga da se izađe bio i taj 8. mart. Kako današnji dan izgleda u Zagrebu? Pa ovih dana neobično za Zagreb, je već dva tjedna, tri skoro traje anticiklona. Po danu je i relativno toplo, jutra su jako hladne, ali cijelo vrijeme je sunce. Tako da naravno i ovdje su terase kafića pune. Pogotovo negdje 11 do 4-5. Kasnije kad padne sunce je hladno i ljudi se pokupe iz kafića. Još uvijek se uzima dosta hrana za van i kava za van i tako dalje. A to je razumljivo, mislim, to je čim se ta odluka donijela da će se otvoriti terase kafića, i one koji su donijeli su znali što će biti, da će to privući velik broj ljudi, pogotovo ovo netipično proljeće. Da sada je normalno Zagreb u ovo doba godine da jedan dan bude ovakav, a dva loša, ne bi bilo apsolutno nikoga na terasi kafića. Prije nego što vam se zahvalim, samo da zajedno prokomentarišemo ovu posljednju vijest koja je došla iz Brisela, gdje je predsjednica Europske komisije najavila kako će od aprila oko 100 miliona vakcina da dolazi u Europsku uniju i vjerojatno biti distribuirano. Vjerujete li da biste u Europskoj uniji, jer ste vi sa one strane granice u koju mi nećemo još tako dugo prijeći, vjerujete li da bi to moglo ubrzati i da će se njeno obećanje ostvariti? To je jako teško reći. Ovo nije prva takva najava, međutim svaka do sad se izjelovila u većoj ili manjoj mjeri. Niti jednom obećana u njenom mjesecu od prosinca kada je počelo prvo cijepljenje u Europi, nijedan mjesec isporučena ukupna doza po svim zemljama članica nije odgovarala očekivanoj isporučenoj dozi. Tako da razloga da netko vjeruje u to nema, zaista nije realno očekivati od ljudi da će to vjerovati. A naravno da bi svi mi voljeli da nas napokon Europska komisija pozitivno šokira i da njihova obećanja se pretvore u realnost. Živi bili pa vidjeli. Marko, puno vam hvala na vremenu koje ste izdvojili. Ostavlja vas zagrebačkom suncu. Uživajte još dok možete. Marko Špoljar, kolega iz... Neću ja uživati. Idem natrag u redakciju pisati tekstove. Znači, uživali ste dok ste s nama razgovarali ovdje. Tako je. Hvala lijepo. Marko Špoljar, Jutarnji list, javio se za BHT1 Uživa.